Pernar. Evo, za 20 sekundi. Mokre? Molim zastupnice i zastupnike da zauzmu svoja mjesta. Hvala lijepo. Nastavljamo sa pojedinačnom raspravom. Sljedeći je kolega Ivan Pernar. Izvolite, kolega Pernar. Uvaženi kolegice i kolege, godinama sam upozoravao naše društvo, odnosno naš narod, naše građane, da je pred nama uspostava jednog novog svjetskog poretka u kojem stvari koje smo do jučer smatrali nezamislivima postaju naša stvarnost i s druge strane da prava i slobode koje smo do jučer imamo više nećemo uživati. Svo to vrijeme ljudi su mi se smijali, nazivali su me teoretičarem zavjere, klaunom, luđakom, davali su mi svakakve epitete. Međutim, ono što se danas događa u Hrvatskoj pokazalo je da moje upozorenja nisu bila tek puka filozofiranja ili nekakvi tračevi ili nekakve teorije zavjere, već su moja predviđanja bila istinita. Ono što država trenutno je napravila je višestruko opasno. Država je ograničila slobodu kretanja građanima koja je Ustavom zajamčena. Danas ako idete iz grada u grad, nalazite se u situaciji kao na područjima pod izraelskom okupacijom gdje morate imati propusnice da bi išli iz jednog grada u drugi grad. Također, zabranjen je rad ljudima. Zabranjena je ispovjedanje vjere organizirane. Znači, vi ne možete danas više otići u crkvu, u džamiju, gdje god. Također, vidimo da ne postoji uopće javne rasprave, da svi mediji pušu isti rog, da zapravo nema disonantnih tonova, svi mediji pušu slikovito rečeno istu frulu. I baš zato sam bio jedini zastupnik u Hrvatskom saboru koji je glasao protiv de facto uvođenog izvanrednog stanja, koji je dao ministru Berošu zapravo faraonske ovlasti gdje on može sve. On ako sutra kaže ne možete otići na sprovod ili ne vozi više javni prijevoz ili ne možete ići iz grada u grad, morate zatvoriti ovo ili ono, on sad ima sve te moguće ovlasti u svojim rukama. Ono što danas dobivamo nije nikakvo iznenađenje, barem ne za mene, jer sam ja znao da je to ono što dolazi. Naime, još je Edward Snowden upozorio da vlada provodi masivan program prisluškivanja građana i da se zapravo razvija tehnologija za praćenje kretanja, da skupljaju podatke o svima nama i tako dalje. Odnosno da se radi o špijunaži bez sudskog naloga. I to je upravo ono što se danas događa. Znači, vlada kaže pratit ćemo sve stanovnike Hrvatske po znači, signalu sa našeg mobitela i po tome ćemo znati gdje se tko nalazi. Oni tvrde da je ova mjera zamišljena zbog ljudi koji su u izolaciji, odnosno koji bi trebali biti u izolaciji. Međutim, u zakonu ne kaže može se bez sudskog naloga pratiti one građane kojima je određena mjera samoizolacije ili karantene. Ne, ne, ne. Ovdje se govori o tome da se mogu pratiti apsolutno svi građani. Mene osobno vlada ne može uvjeriti da podržim ovakav prijedlog, naprotiv, ja ga s prezirom odbacujem, kao i sve druge prijedloge koje su oni davali, a koji su išli u tom smjeru. Zato jer ovi prijedlozi se ne bave uopće uzrokom problema kojeg mi imamo. Praćenje ljudi putem mobitela je mjera čiji je cilj zapravo uspostava društva totalne kontrole, uspostava društva gdje više nema privatnosti, uspostava društva gdje ste vi krivi dok ne dokažete da niste krivi i zapravo i ta presumpcija nevinosti pada u vodu. Ono što je rješenje za ovu krizu
jest da država konačno krene sa dijalogom sa građanima, da ministar Beroš pristane na dijalog, razgovor, a ne da donosi mjere koje izazivaju paniku. Jer ako on jedan dan kaže bez ikakve prethodne rasprave, od sutra ovo, od danas ono, ljude se drži u stanju straha i trajne panike. I baš zato zbog tih mjera i medijskog izvještavanja je došlo do te panične navale na trgovine gdje su ljudi se trgali u redu da uzmu WC papir ili da smrzavaju meso, što već. Također moram reći da ono što je vlada trebala napraviti, a propustila je učiniti, jest da ove sve mjere koje su oni donosili, epidemiološke, nisu pratile ekonomske mjere. Završite misao, hvala. Koje bi bile zadovoljavajuće. I ekonomska politika vlade će nas odvesti u hvala propast. Hvala vam, kolega Pernar. Nastavljamo s raspravom. Sljedeći je kolega Franko Vidović. Nije korištena. Možemo nastaviti. Mislim, papir je to. Pratim. 5 minuta. Tako je dogovoreno sastanku klubova ujutro. Trajanje stajališta 5 minuta, ime zastupnika 10, pojedinačna rasprava 5 minuta. Cijeli dan tako traje, kolega Pernar. Izvolite, kolega Vidović. Zahvaljujem, poštovani potpredsjedniče. Dakle, slijedom svega što smo ovdje jutros čuli, prvo što moram reći zbog cijele javnosti, SDP sve mjere koje je podržao do sada, nije ih podržao iz ovih i onih razloga. Podržao ih je u prvom redu zbog toga jer vodi računa o interesima građana, ali isto tako vodimo računa i o interesima cijelog državnog sustava, jer to je neophodno ovog momenta. Dakle, moj kolega Peđa Grbin je prije nekih 7 dana ustvrdio da bi se trebao aktivirati članak 17 Ustava. U to vrijeme i nešto prije toga je SDP zahtijevao isto tako rigoroznije mjere, zahtijevali smo isto tako više testova. Sad vidimo, nažalost, neke rezultate na Murteru, u Osijeku, takvog manjka testova. Što se tiče ovoga zakona, dakle, ovaj zakon je jednim dijelom opasan. Opasan je prijedlog zakona jer zadire u nešto u što zakoni baš i ne bi trebali ulaziti na ovaj način. Dakle, dozvoljeno je to i smije se, ali u skladu sa Ustavom. Što znači da bi zakon trebalo izglasati sa 2/3 većinom i to ne govori Franko Vidović, što vam govore i ustavni stručnjaci. I osim toga, da bi taj zakon trebalo strogo, selektivno, usko primijeniti. I u tom smislu je išao amandman SDP-a, dakle, da ograničimo u prvom redu opseg tih mjera na ljude koji jesu doista u izolaciji, ako ga već moramo primijeniti. Da ograničimo vremenski rok tog zakona, isto tako, odnosno vremenski rok primjene tih mjera, da budemo precizni. Željeli smo također ograničiti i odnosno odlučiti i odrediti kako će se postupati sa podacima koji su prikupljeni ovim postupcima. Odnosno da se ti podaci uništavaju. Tražimo amandmanima također da osoba prema kojoj se primjenjuje ova mjera bude obaviještena ili pisanom porukom ili na neki drugi odgovarajući način. Zbog čega to tražimo? Zato što to su naši građani. To su ljudi koji nisu napravili nikakvo djelo, a još manje ne djelo. Koji su svojom krivicom, koji nisu svojom krivicom oboljeli. Ili se sumnja da su oboljeli. Prema tome, sasvim je logično da smo tražili da ti ljudi budu upozoreni da će se prema njima primjenjivati mjera. I na samom kraju tražili smo isto tako i kontrolu te mjere.
kroz Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Mislim da je vrlo, vrlo jasno i nakon izlaganja kolega iz HDZ-a da je vrlo jasno zbog čega smo to tražili. Jer kolege iz HDZ-a tu su u više navrata govorile o tome da nitko nikog neće prisluškivati, da neće od... Da, neće. Ali ja ne vidim u čemu bio problem da napravimo, ako već radimo takvu izmjenu zakona, da je napravimo minuta, da ona doista bude efikasna. Da bude efikasna i da bude usmjerena točno prema onima na koje, nažalost, u ovom momentu mora biti usmjerena. Jasno da tu ostaje uvijek problem, i to me niko ne može uvjeriti, da to nije problem, što ako osoba ostavi mobitel kuću i ode van. Dakle, taj zakon prije 7 dana, razumijem i situaciju u kojoj je donošen prijedlog zakona, mi ovdje imamo odgovornost prema cijelom narodu, vlada također, predsjednik republike također, pod pritiskom smo svi, pod presingom, i taj zakon je, odnosno ovaj prijedlog zakona, je izbačen tako kako je izbačen. Mislim da bi bilo dobro da vladajući ovog puta saslušaju oporbu. Hvala vam. I da dođemo na zajednički stav, odnosno da prihvatite amandmane koje smo... Molim vas da ostanete ovdje, imamo dvije replike. Izvolite, kolega Plaženić prvi. Nakon njega kolega Hrelja. Kolega Vidović, kazali ste da je ovaj zakon opasan zato što krši neka temeljna prava naših građana. Mogli bi se i donekle složiti oko toga. Međutim, recite mi, jesu li opasni oni ljudi koji krše izolaciju i siju viruse na sve strane i na taj način ugrožavaju zdravlje i živote naših sugrađana? Hvala lijepa. Izvolite odgovor. Pa dakle, nisam ja izmislio da je ovaj zakon opasan jer krši ljudska prava, nego to tu piše. A onaj tko je pisao Ustav, a ja nisam, taj je posebnu pažnju posvetio ljudskim pravima. I zbog toga upravo tražimo ovo što tražimo. Što se tiče ljudi koji su zaraženi, krše izolaciju, slažem se s vama, da, oni jesu opasni, ali mislim da pravna država i mi kao društvo imamo dovoljno mjera na raspolaganju, uključujući i policiju, pa da možemo riješiti tu situaciju. Dakle, ovo što vam mi predlažemo nije da ne idemo mi na kontrolu. Ok, jer ako vladajući misle da trebamo ići na kontrolu, idemo. Dvotrećinska većina prihvatite amandman, idemo na kontrolu. Ali ovako, kako je sad predloženo, ovo nema nikakvog smisla. Nije efikasno. Hvala. Kolega Hrelja, replika broj 2. Poštovani kolega Vidović, gledajte, ti ljudi koji su u izolaciji su se i do sada pratili i bez ovog zakona. I stoji tvrdnja da nadležne službe možda danas rade bolje, poučene iskustvima, ali u datom trenutku na početku nisu dovoljno dobro radile, a oni se prate. Inače, kako bi znali koliko je ljudi prekršilo određenu mjeru izolacije? Ili je to podatak iz rukava? Mislim da nije. Nemojmo revoltirati s ovakvim raspravama naše građane. Oni su dovoljno izrevoltirani jer imamo 550 općina i gradova i gdje oni ne mogu mrdnuti, oni se osjećaju zatvoreno. Iako i to isto nije normalno da je zabrana kretanja u okviru svoje općine ili svog grada. To jednostavno, vi ne znate, mi u Puli ne možemo doći do pješčane uvale, a to je dio koji je naslonjen na grad jer je to općina Medulin. Pa ljudi moji, pa nemojmo biti smiješni. Hvala. Odgovor, izvolite. Kolega Hrelja, ja se apsolutno slažem sa vama. Dakle, baš o tome i govorim, i to jese bit. Tu se radi o uskom području ljudskih prava, koje je posebno štićeno i Ustavom Republike Hrvatske. Opet kažem, Ustav nisam pisao ja, pisali su ga neki drugi ljudi. Naše da se držimo Ustava i zakona. Zbog toga je na kraju krajeva SDP i tražio primjenu članka 17, jer želimo da cijeli ovaj postupak ne dobije obrise kaosa, nego da se postupamo sukladno Ustavu, sukladno zakonima RH.
te sve je već predviđeno u našim zakonima, tu i tamo nešto treba popuniti. Na ovaj način stanje, ni izvanredno, ni redovno, ni vakvo, ni nakvo, koje nam sad vlada prezentira, ne vodi nas to nigdje. I ja se nadam zaista da će oni promijeniti smjer i da će se odlučiti na aktiviranje članka 17. Hvala. Prije kolege Bulja, molim malu intervenciju. Hvala. Gotovo s replikama smo završili. Hvala vam lijepo. Hvala. Sljedeći je kolega Bulj. I onda još imamo kolegu Bauka i kolegu Marasa po ovoj točci dnevnog reda. Izvolite, kolega Bulj. Hvala vam. Nemojte mikrofon jer mikrofon je... Evo, šta kazati kad govorimo o ljudskim pravima i slobodama i kad govorimo o krizi, u ovom slučaju oko koronavirusa, koji ugrožava zdravlje naših ljudi i zaista imamo ljude koji se neodgovorno ponašaju, stoga i ovom prigodom trebamo poslati poruke da svi koji su u samoizolaciji, izolaciji, da se pridržavaju tih mjera, međutim, neodgovornost ljudi dovodi do situacije kako je dovodi, da se može raširiti epidemija i da možemo imati katastrofalne učinke po ljudsko zdravlje. Na kraju vidimo da more biti smrtnih posljedica. Ta dva sukoba trebamo razgraničiti. Država može imati instrumente, međutim, ljudska prava i slobode nekome predati to ministru Božinoviću u njegove ruke i da bude nad nama dio kao ne znam, neko nevidljivo oko ili kao Big Brother, u neograničenom nekakvom spektru, nedefiniranom spektru ovlasti, oduzimanja i smanjenja prava i sloboda. Kad god neka kriza, to jest kad se, da bi se riješila kriza sa koronavirusom, donijeti su određena ograničenja koja već postoje, koje je Nacionalni stožer civilne zaštite i sada i donosi određene odluke koje mu je Sabor i dodijelio nedavno na sjednici. Oporba je, evo, klub Mosta je prihvatio sve prijedloge koje je dala vlada. 63 mjere. Doduše, bili smo suzdržani u ovom jednom dijelu oko predaje tolikih ovlasti, jer nije se znalo koliko vrijeme traje ovaj civilni stožer, nije bilo ograničenja. Međutim, predate to u ruke jednoga čovjeka, ne znam kakav je to udar na demokraciju. To je znam. A za slobodu? Za slobodu. I ljudska prava se bori stoljećima. I sad, u ovoj krizi, ne smijemo stvarati toliku paniku. Na taj način da imamo Big Brothera, da imamo čovjeka koji će bditi u ovome sukobu, znači, rekao za ovo sukob, znači, tih ljudi koji se neodgovorno ponašaju i ovoga zakona gdje se žele primijeniti određene mjere, to jest oduzimanje prava i sloboda prateći mobitel. Što je po meni apsolutno suludo. Najprije tehnički suludo. Danas možete nabaviti mobitel i drugi broj imate, a taj broj i mobitel ostavite, otići gdje god želite, u više se navrata, to danas rekao i druge kolege. Drugo, oduzimanje sloboda dugoročno, bez nekakvog ograničenja i načina na koji će se to provoditi, nego kroz propise koje će dobiti policija i ministar Božinović, koji ima iskustva, on je bio zadnji jamci šef opće narodne obrane grada Zagreba, u ono vrijeme kad je se oružje predavalo bivšoj vojsci, tako da on ima iskustva na koji način to kontrolirati, pa prema tome ja smatram da ne smijemo dati nikome, bilo radilo se o ministru Božinoviću, bilo se radilo bilo kome. Podržali smo sve što se tiče civilnog stožera, što se tiče 63 mjere koje je donijela vlada, oporba je čak dala amandmane da pomognemo našem gospodarstvu, jer se virus će proći. Virus nije samo, mi gospodarske amandmane, vlada nije prihvatila. Mi smo opet bili konstruktivni, podržali smo. Međutim, vi ovdje kao da hoćete da ispod žita u ovoj panici, u ovom trenutku, opravdanoj nekakvom strahu, a ne smijemo pozivati toliku paniku, hoćete da provučete nešto što ukida ljudska prava i slobode, što je Ustavom zajamčeno. Vi to nemate pravo. Nemate pravo, kolega,
Plazonić, nemate, bez obzira, vidim da ste ljuti na moje riječi, ja demokratskim jezikom govorim i nije ovo smiješno. Minuta. Slobode i ljudska prava su osnova svega. Nije ono jednostavno, evo ja sam rekao primjer u Sinju. Čovjek koji je bio u stožeru, civilnom stožeru grada Sinja je zaražen. I sad su svi isključeni. I nije lako se razgovarati, mislim, svi su u izolaciji. To treba tražiti rješenja, zajedništvo, pozivati, raditi, sve svađe baciti pod noge, zaboraviti na različitosti. Ja pozivam isto na to. Naravno, da će se moji Sinjani moliti i Čudotvornoj Gospi Sinjskoj. Ali međutim, jer se naše majke godinama i stoljećima molile Čudotvornoj Gospi Sinjskoj. A međutim, da ja dan nekome pravo, ministru Božinoviću, i da oduzme slobode i ovlasti, a ima mogućnosti kontrole ljudi koji su u izolaciji. Pa nemojte nam to raditi nakon 30 godina samostalne Republike Hrvatske, a u ovoj dvorani je taj čin napravljen. Hvala lijepo. Hvala. Ostanite ovdje, molim vas, imamo dvije replike. Prvi je kolega Sladoljev, izvolite, da kod njega kolega Pernar. Poštovani kolega Bulj, znate zašto ja mislim da ove izmjene zakona nisu dakle dobro namjerne? Ona dolazi iz jednog ministarstva koje je prije dakle, 3 mjeseca ovdje prezentirao, 2-3 mjeseca, takozvani zakon o navijačima. Vidimo što navijači rade u ovoj krizi što se tiče potresa i ove korone virusa. Baš me zanima da li će u drugom čitanju takav zakon isto doći na dnevni red, takav represivni zakon. I ono što je zanimljivo, da ministar Božinović kada govori o pomoći to, nikog preko ustiju ne može prevaliti riječ navijače, ne govori o mladim dakle ljudima. I postavlja se pitanje, kada ova kriza sa virusom završi, da li će se ovaj zakon selektivno primjenjivati na neke društvene skupine koje nisu dakle bliske vlasti, a to su navijači. Hvala, izvolite odgovor. Evo ovdje i prigoda da se zahvalimo navijačkim skupinama od moje Torcide, Bad Blue Boysa, Armade, svih navijačkih skupina do mojih sinjskih Maligana koji pomažu nesebično volontirajući u Crvenoj križu, jer sam i sam volontir u Crvenom križu i znam koliki doprinos daju i znam da je ovaj zakon u biti moguć, ne moguć, nego on jednostavno će ukinuti slobode i prema tim ljudima. Prema tim ljudima, a vidimo kakav je bio i zakon o navijačima, da poslije virusa se može ovo primjenjivati praćenje na ovaj način. Znači, žele nam u ovome trenutku, kad ne smijemo imati različitosti, kad trebamo biti zajedno, podvući kukavičje jaje u ovom trenutku. Kukavičja jaja izbacite iz ovoga gnjezda, jer nije vrijeme za kukavička jaja i oduzimanje ljudskih prava i sloboda koja su zajamčena Ustavom Republike Hrvatske. I ovdje ne smije se prići ta crta protiv, sve poduzeti protovi koji izbjegavaju izolaciju, ali... Sljedeći je kolega Pernar. Posljednja replika na vaše izlaganje. Kolega Bulj, izvolite kolega Pernar. Uvaženi zastupniče Bulj, rekli ste da niste očekivali da će nakon 30 godina neovisnosti naše zemlje ovakve mjere ikad biti donesene protiv građana. Pa moram vam reći da Hrvatska nije neovisna zemlja. To možete vidjeti po tome što je naša centralna banka mjenjačnica, što HNB ne vrši ulogu centralne banke koju bi trebao učiniti, odnosno ne stvara novac. I sukladno tome država ni ne može koristiti sredstva HNB-a za razbijanje ekonomske krize koja je posljedica promašene politike, među ostalim i ove sa koronavirusom. Međutim, ono što je ključno, vi kad idete u banku otvarati račun, vi morate dati suglasnost da vlada vaše podatke daje američkim nekakvim agencijama i tako dalje. Znači, ovo je sve bilo unaprijed planirano i sve ove mjere nisu zapravo nikakvo iznenađenje za one ljude koji prate što se događa posljednjih godina, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Hvala. Hvala i vama. Odgovor, izvolite. Pa složio bi se da Hrvatska ne štiti dovoljno svoj suverenitet, kao što ste rekli, monetarni suverenitet, tako nismo zaštitili ni svoje poljoprivredno zemljište i sada ćemo vidjeti da koji imamo problem sa uvozom hrane, sad će se to reflektirati, vidjet ćemo zbog čega nisu htjeli i željeli proglasiti isključivi gospodarski pojas, da imamo i suverenitet nad našim morem, sad ćemo vidjeti rezultate ove krize, ali, gospodine Pernar, hrvatski branitelji su 90. godina
dali velik obol za slobodu Republike Hrvatske i mi se moramo protiviti oduzimanju ljudskih prava i sloboda i braniti suverenitet Republike Hrvatske koja će u ovoj krizi se pokazati da je ugrožena. Hvala. Hvala i vama. Nastavljamo sa pojedinačnom raspravom, samo jedna mala intervencija. Čekajte, kolega Bauk, 26 sekundi pričekajte. Hvala vam lijepo na intervenciji. Kolega Arsen Bauk, pojedinačna rasprava. Izvolite, kolega Bauk. I... Evo ja ću pokušati ne dodirivati govornicu. Poštovane kolegice i kolege, poštovani potpredsjedniče, Klub SDP-a dao je amandman na ovaj zakon i ako taj amandman bude prihvaćen, mi ćemo ga podržati, ako ne bude, nećemo, vrlo jednostavno. Ili ako se dogovori neki tekst koji će uspjeti napraviti tri stvari u ovom zakonu. Prvo, vremenski ga ograničiti, drugo, uvesti parlamentarnu kontrolu i treće, ograničiti ga na cilj ovoga zakona, to je na osobe koje su u samoizolaciji. Po tim uvjetima nama je ovaj zakon prihvatljiv i mislim da bi po tim uvjetima zadovoljavao sva ograničenja koja mu članak 16 Ustava Republike Hrvatske daje, a tiče se ograničenja određenih prava i sloboda. Drugo, mislim da je dobro, iako su neki kolege tu izražavali rezervu, da smo prošlu srijedu donijeli zakon o civilnoj zaštiti i omogućili stožeru civilne zaštite da reagira onda kad smatra da je potrebno, sa mjerama s kojima smatra da je potrebno. I pozivam sve građane da te mjere provode i poštuju. Ali i da ih, ako smatra da su loše, u demokratskoj raspravi i kritiziraju, pa da ih onda nadležna tijela i poprave. Prema tome, oni koji misle da trebaju reagirati odmah, za to smo im dali mogućnost, ali nismo uzeli pravo bilo kome da u demokratskoj raspravi kritizira mjere koje donose državna tijela. Jer ako bi izostala mogućnost kritike, slobodnog govora, prava misli i savjesti, ne bi bili demokracija, bili bi diktatura. U tom smislu, ja vrlo oprezno pristupam onome što se zove ograničenje nekih temeljnih ljudskih prava, pa tako i prava na slobodno kretanje. I u ovoj odluci o zabrani mjesta prebivališta primjerice, vidim određene propuste koje treba ispraviti, da se na primjer ograniče ne na mjesto prebivališta, nego na područje koje se u pravilu poklapa s bivšim općinama, a ne sa sadašnjim općinama, jer su one formirane kao cjelina u kojoj građani mogu zadovoljavati sva prava, pa onda općina bez benzinske postaje, bez apoteke ili bez trgovine hranom, duše mislim da takvih nema, jednostavno njihove građane smo stavili stavili smo u ovisnost o lokalnim stožima civilne zaštite da za najosnovnije potrebe trebaju dobiti dozvolu. I onda se oni koji bi trebali skrbiti o zdravlju, skrbe o potvrdama. Dakle, nepotrebno smo u malim sredinama birokratizirali sustav, dok primjerice Zagreb od 800.000 stanovnika, što je neko već spomenuo, može se normalno kretati. Drugo, vlada je donijela, odnosno stožer je donio jednu odluku koja se ticala isto ograničenja, dakle slobode kretanja za otoke, ali po mome mišljenju zakašnjelo. Jer nakon što smo primili u navodne znakove pola Slovenije, zarez u navodne znakove pola Zagreba, onda nam smeta u navodne znakove da nam dođe i barba iz Splita. To baš nije bilo logično. Prema tome, bez obzira na sve te propuste i na ono što treba kritizirati, i niko u ovoj zemlji nije zaštićen od kritike koliko god odgovoran i težak posao radio, mjere koje su donesene treba poštivati, ali isto tako ne dovoditi ljude koji žele poštivati pravila, koji žele biti uzorni građani u situaciju da se odjednom od uzornog građanina pokažu kao prekršitelji. Jer su neke mjere ili nelogične, ili neživotne, ili jednostavno nisu dobro napisane. Kada državno tijelo koje građani moraju imati po defaultu u ovoj situaciji veliko povjerenje donesu odluku koja nije provediva, onda je kod građana to izaziva smanjeno povjerenje i pitaju se dobro je li ovi znaju što rade. Zašto nisu to prije razmislili? Prema tome, uza sve te rezerve o ukidanju ili ograničenju pojedinih ljudskih prava, još ću jednom ponoviti. Parlamentarni nadzor, vremensko ograničenje, ograničenje na logično određenu skupinu građana, to su uvjeti pod kojima bi mogli prihvatiti ove mjere. Ono kako je sada u vladinom zakonu, nije. Može li se to popraviti? Može. I nadam se, dakle, da u tom smislu ćemo
će Vlada pokazati razumijevanje i da će svoje namjere koje je predstavnik predlagatelja izrekao u uvodnom izlaganju, da će ih onda preciznije napisati i u konačni tekst zakona, odnosno u nekakav amandman koji će Vlada možda prihvatiti u izmijenjenom obliku, pa ćemo se oko toga usuglasiti. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Imamo dvije replike. Prvi je kolega Maras, a nakon njega kolegica Pusić. Hvala. Hvala lijepo. Kolega Bauk, spomenuli ste situaciju koja je zbilja nelogična, pošto dolazite sa otoka Brača, gdje ima, čini mi se, 7 općina i jedan grad, gdje ljudi imaju ograničenja u kretanju. Možda je to prilika da konačno u Republici Hrvatskoj razmislimo o logičnijem udruživanju na jedinicama lokalne samouprave, jer sada vidimo koliko ograničenja imaju pojedine općine, odnosno koliko nelogičnosti ima u tim našim regionalnim, odnosno lokalnim jedinicama. Sa te strane me zanima da li je taj problem na otocima riješen, kako je riješen i da li razmišlja nacionalni stožer po vašim informacijama kako da ga riješi. Inače, bilo bi dobro da gospodin koji vodi nacionalni stožer dođe jedan dan i ovdje razgovara sa zastupnicima Hrvatskog sabora kako bi dobio informacije sa terena koje direktno građani preko nas ovdje mogu dati. Hvala lijepo. Hvala. Odgovor izvolite, kolega Bauk. Kolega Maras, ja mislim da je u ovoj situaciji ograničenih demokratskih kapaciteta države uloga saborskih zastupnika upravo ovakva kakva ste rekli. Dakle, da prenosimo ono što nam građani javljaju kao problem. Što se tiče ovoga što ste pitali na otocima, to je riješeno različito, nije riješeno sustavno. Dakle, neki lokalni stožeri civilne zaštite su samovoljno ili samoinicijativno, kako hoćete, donijeli odluku da otok tretiraju kao jednu cjelinu i ne traže potvrde. I to će sve biti super dok se prvi ne zarazi. A onda će ih se pitati zašto ste postupili mimo odluke stožera. Prema tome, bolje da stožer donese takvu odluku da ljudi koji pokušavaju logično djelovati ne budu za 3 dana prozvani ili da ih se na neki drugi način ne sankcionira. Prema tome, dobro bi bilo da se čuje i da se posluša od strane stožera inicijative s terena i da se odluke poprave. A ako idemo u još strože mjere, onda je to nešto drugo. Hvala vam. Kolegica Pusić, izvolite. Hvala lijepa. Kolega Bauk, vi ste vjerojatno lapsus zabunom rekli da se ove mjere i sve primjedbe koje imate odnose ili bi se odnosile na ljude koji su u samoizolaciji. I to je nekoliko kolega reklo tijekom rasprave. Mislim da je zbog javnosti važno napomenuti, bez obzira što ja sam protiv ovog zakona, da se ipak tako daleko ne bi išlo. Dakle, da bi se primjenjivale te mjere na ljude koji su u samoizolaciji, nego samo na ljude koji su u izolaciji. Dakle, kojima je određena izolacija, a ne koji su sami odredili da će biti u izolaciji, jer kad bi to bilo, onda zbilja niko ne bi išao u samoizolaciju. Hvala. Odgovor? Dobro ste interpretirali ono što sam rekao, iako sam mislio da izraz samoizolacija upravo znači one koje su dobili rješenje. Dakle, ako je to izolacija, onda što tako i tumačiti. Dakle, oni naši sugrađani koji zbog opasnosti i su bili u bliskom kontaktu osobe kojoj je dokazan pozitivan test na koronavirus, ne smiju napuštati kuću i tako dalje. Dakle, na njih bi se odnosilo, oni koji su dobili rješenje i sve ono što dalje protokol predviđa u tom smislu. Hvala. Hvala vam. Nastavljamo sa pojedinačnom raspravom. Nema potrebe, sljedeći je kolega Gordan Maras. Izvolite. Kolega Bauk se držao od stojanja. Pratim ja sve. Već je krenuo, da. Hvala lijepo kolegice i kolege, poštovani sugrađani. Mislim da je vrlo važno da jednostavno u Hrvatskom saboru nastavimo funkcionirati, prenosimo poruke razmišljanja hrvatskih građana i onoga što nam se ovdje predlaže kao određena rješenja, pa tako i ovaj zakon. Vidimo da je danas dosta rasprave izazvao, da je na kraju krajeva vladajuću stranku ponukao da se ipak pridržava Ustava Republike Hrvatske, da ćemo vjerojatno ići prema tome da se ovaj zakon mora donijeti dvotrećinskom većinom. Ono što bi volio i što mislim da jako puno kolega zastupnika očekuje
i na neki način i hrvatski građani to očekuju od nas je da ovdje razgovaramo konkretno i sa ljudima koji su odgovorni za upravljanje ovom krizom, ne samo kolega državnih tajnika koji su prvi suradnici ministra unutarnjih poslova, jer ja mislim da zaslužuje Hrvatski sabor da prenese i određene stvari koje građani misle. Sa druge strane, da ministar kad se ovako važan zakon donosi u Hrvatskom saboru i osobno bude ovdje, ja poštujem i drago mi je da je hrvatska javnost informirana, vidimo da imamo dnevno dvije press konferencije, ali i ova se sjednica javno prenosi i ovdje ministar može dati puno korisnih informacija i na neki način komunicirati ovu krizu i pomoći i zastupnicima u Hrvatskom saboru da tu budu na neki način uključeni. S obzirom da dobijamo dnevno stotine i upita i poruka, evo tijekom samo rasprave kolege Bauka, ja sam nekoliko SMS-ova odgovarao jer ljudi zbilja zaslužuju da im se u ovom trenutku pomogne, da informacija, pogotovo kad od njih očekujemo da ostanu doma, da zaštite sebe i svoje obitelji i sa te strane javno funkcioniranje države ja mislim da je od izuzetne važnosti. Što se tiče samog zakona, ja se pridružujem raspravama kolega prije mene, pogotovo ovog amandmana koji je dao Klub zastupnika SDP-a, to u državama kao što je Hrvatska mora biti strogo regulirano. Mi kao opozicija smo dali punu potporu da se na neki način s ovom krizom Vlada uhvati u koštac odmah tog trenutka, dali smo podršku zakonima prošli tjedan, ali jednostavno očekujemo tu suradnju, očekujemo da svi skupa sudjelujemo u rješavanju ove krize i da se kod ovakvih prijedloga, ovakvih zakona konzultiramo prije. Ne može se bjanko donositi zakone da se ništa ne pita, da se uopće ne vodi računa o slobodama hrvatskih građana, da se misli da će se na taj način regulirati određene stvari bez ikakvih suvišnih pitanja. Mislim da država mora funkcionirati i mora i dalje voditi računa o slobodama građana i mora i dalje računati o tome da funkcioniramo kao jedno moderno demokratsko društvo, bez obzira što su krize velike koje su nas pogodile. Ja bi osobno bio puno sretniji da je Vlada na ovaj način odlučno i brzo predlagala neke druge zakone, pogotovo što se odnose na sektor gospodarstva. Jer nakon onog početnog prijedloga koji je trebao dati time out Vladi 7 dana da razmisli kako pomoći hrvatskom gospodarstvu, vidimo da tih zakona nema. Vidimo da ljudi jednostavno ne znaju šta će biti sutra. Vidimo da ne znaju kako mogu očekivati da ih država pomogne. Vidimo da su dobili prolongate umjesto da su dobili otpis ili odma obustavu doprinosa primjerice ili nekih drugih davanja koje su trebali imati. Jer ako ljudima ne date raditi, ukoliko država nije tako strukturirana da može funkcionirati, pa ne možete očekivati da će gospodarstvo, poduzetnici i obrtnici nastaviti plaćati one sve doprinose ili pristati na prolongat minuta onoga što su do sada plaćali. Znači očekujemo od hrvatske Vlade i namjerno ovdje koristim tu priliku da kažem javno da ti zakoni dođu što prije u proceduru, da se poduzetnike i obrtnike oslobodi, da se shvati da je u ovom trenutku država oslonac. Znači kada ne možete raditi, kada ne možete platiti svog zaposlenog, država je ta koja se mora, gospodo iz Vlade, zadužiti i dati podršku zaposlenima u visini najmanjoj 75% plaće. Pa trajalo to 6 mjeseci ili više. Na kraju krajeva godinama ćemo vraćati svi zajedno kao društvo te dugove, ali u ovom trenutku je bitno da sve ne stane. Da ljudi imaju sigurnost, da znaju da za 2 mjeseca će imati s čime otići u dućan i kupiti prehranu za svoju obitelj. To je ono što Hrvatska mora u ovom trenutku poručiti svojim građanima, to je ono što hrvatska Vlada mora poručiti svojim građanima, to je ono što oporba poručuje građanima i svi zajedno moramo stati iza toga i na neki način zaštititi naše sugrađane i naše gospodarstvo. I zato vas molim da shvatite te poruke hvala vrlo ozbiljno i da na kraju krajeva nađemo zajedničko suglasje u rješenju tih kolega problema. Maras, hvala vam lijepo. Molim vas da ostanete ovdje, imate jednu repliku. Kolega Pernar, izvolite, replika. Uvaženi zastupniče Maras, država je trebala umjesto masovne špijunaže svojih građana uvesti mjere kojima bi ih zaštitila. Prije svega
imamo problem građevinskih radnika koji rade u unutrašnjosti Hrvatske, jer je trenutno enormna zima. Ljudi se smrzavaju na gradilištima i uz to imaju ovu epidemiju koronavirusa, a pritom nemaju adekvatne uvjete za rad, niti imaju zaštitne maske i šta god već. I stoga, evo, predlažem vam da zajedno i vi pozovete vladu da obustavi zapravo, barem dok ova zima cvokotajuća traje, da se obustavi rad na gradilištima radi zdravlja tih ljudi, jer ako se oslabi njihov imunitet, bit će podložni respiratornim bolestima, a korona je upravo takva. Hvala. Hvala vam. Izvolite odgovor, kolega Maras. Ja mislim da u ovom trenutku treba razmisliti o mnogim stvarima. Jedna od tih stvari je kako će život teći narednih mjeseci. Znači, mi moramo razmišljati kako da ljudima pomognemo da sve u Hrvatskoj ne stane, da funkcioniramo u smanjenom opsegu, da ljudi rade od doma koliko god mogu, da se zaštite, da se obračunamo sa ovim profiterima koji naplaćuju maske 20-30 puta više nego što bi trebali. Zbog čega odmah ne reagira Ministarstvo zdravstva ili nadležne agencije i institucije i ne oduzmu pravo prodavanja i gdje je inspektorat? Pa mi se nalazimo, evo, u podrumu Hrvatskog inspektorata. Kada čuje neko da je naplatio masku neko 15 kuna ili dezinfekcijens, da je naplatio 50-60 kuna, zbog čega odmah inspektor ne izlazi na teren i zbog čega se takvim ljudima ne pošalje vrlo jasna poruka, nećete to raditi. Ne dozvoljavamo kao država da iskorištavate nesreću koja nas je svi skupa zadesila. Hvala. To očekujemo države i nadam se da će to tako i biti. Hvala vam kolega. I vrlo kratko, ime predlagatelja, državni tajnik Tomislav Mihotić. Hvala potpredsjedniče. Ja ću samo ukratko još jednom napomenuti što je iniciralo vladu da krene u izradu ovog zakona. Jedini cilj zakona je zaštititi ljudske živote. Osnovno ljudsko pravo je pravo na život. Cilj nam je, to je želimo spriječiti širenje zaraze. Jedina mjera onemogućavanje je ljudskog kontakta, za koju do sada znamo. Ovo sve skupa krenulo je nakon što smo uočili po informacijama koje smo dali ljekarnama o zaraženim osobama, koliko se zaraženih osoba tamo pojavilo. I ovo je u cilju praćenja u prvom redu zaraženih osoba. Inače, svi teleoperateri su i po ovom zakonu, a inače, dužni poštovati propise o zaštiti osobnih podataka. I s ovim se ta prava ne mijenjaju. Sve amandmane ćemo ozbiljno razmotriti, prema njima se odrediti. Hvala. Molim vas da ostanete, imamo tri replike. Prvi je kolega Maras, nakon njega kolega Sladoljev i kolega Bauk. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Vjerujem da ste se zabunili, da niste svjesno rekli da su zaražene osobe išle okolo, nego osobe kojima je određena mjera samoizolacije. Znači da, odnosno izolacije, pardon. Znači, sa te strane morate biti oprezni kada ovdje te termine koristite, a drugo što sam vas htio zamoliti, ja vidim da se gospodin Božinović dva puta dnevno obraća medijima. Ja mislim da bi bilo normalno kada se ovaj zakon predlaže, da on to predlaže ovdje i da objasni hrvatskom javnosti zašto to predlaže. Znači, ako je već toliko medijski izložen, eksponiran i vodi tu krizu, onda mora doći u Hrvatski sabor, kad je ovako važna tema dnevnog reda, mora se konzultirati sa klubovima zastupnika u Hrvatskom saboru da mu ljudi kažu što misle. Jer ovdje svi želimo pomoći da se kriza riješi što prije i biti konstruktivni. Nema tu ni jednog zastupnika, siguran sam, koji želi da se zakompliciraju stvari. Znači, ja vas pozivam da i ministar Božinović kao i sa javnosti komunicira i sa Hrvatskim saborom. Hvala lijepo. Hvala. Izvolite odgovor. Samo mala ispravka. Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture je predlagatelj. Hvala. Kolega Sladoljev, izvolite. Poštovani državni tajniče, ja bih vas isto nešto zamolio, a da malo više PR-ovski iskomunicirate prema ljudima koji su u izolaciji, da nema potrebe da izlaze van. Ja sam u skupini ljudi koji su se odmah prijavili, dakle, za pomoć starijima i ljudima koji ne mogu doći do lijekove,
dakle među Bedlu Boysima, 960 u gradu Zagrebu, pokrivamo sve kvartove, obljebili smo na svim ulazima naše brojeve telefona, surađujemo sa civilnom zaštitom, a mnogi ljudi još ne znaju da će mi dostaviti hranu i lijekove, da imamo zaštitne maske, da smo u suradnji sa Crvenom križem i civilnom zaštitom, dakle moj apel je da idete prema van s tim informacijama. Izvolite. To sigurno prihvaćamo. Hvala, nemamo više replika, kolega Bauk je odustao. Dakle, zaključujem raspravu u 14:59 o konačnom prijedlogu zakona o dopuni zakona o elektroničkim komunikacijama, hitni postupak, prvo i drugo čitanje, glasovat ćemo kad se steknu uvjeti. Nastavljamo sa sljedećom točkom dnevnog reda. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog zakona o izvršenju kazne zatvora, prvo čitanje, PZ broj 852. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske na temelju članka 85 Ustava Republike Hrvatske i članka 172 Poslovnika Hrvatskog sabora. Prigodom rasprave o ovoj točki dnevnog reda primjenjuju se odredbe Poslovnika koje se odnose na prvo čitanje zakona. Raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo, Odbor za pravosuđe. S nama je predstavnik predlagatelja, državni tajnik gospodin Juro Martinović, pa on će dati uvodno obrazloženje. Izvolite, državni tajniče. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovane zastupnice i zastupnici, Vlada je u saborsku proceduru uputila zakon o izvršenju kazne zatvora. On je prošao svu uobičajenu proceduru predviđenu hrvatskim zakonima i prošao je i saborske odbore koji su relevantni za ovu vrst zakona. Ovim zakonskim dokumentom mi mijenjamo zakon isti takav, dakle želimo ga nadomjestiti, predlažemo Saboru, koji je zadnji puta, u stvari koji je donesen 99. godine, nakon toga je više puta mijenjan, pa je se ukazala potreba i iz nomotehničkih razloga da donesemo novi zakonski dokument, ali i zbog činjenice da su se niz zakona s kojima je ovaj zakon u izravnom doticaju promijenili, pa bi imali smo potrebu napraviti jednu harmonizaciju ovog zakona sa svim drugim zakonima. Ukratko za vašu informiranost, dakle, Zakon o izvršenju kazne zatvora regulira jednu specifičnu materiju koja uređuje zatvorski sustav koji u Hrvatskoj ima 25 kaznenih tijela, zatvore, kaznionice, centar za izobrazbu, centar za dijagnostiku i dva kaznena tijela u kojim se nalaze maloljetnici koji su, prema kojima su primijenjene odgojne mjere. U okviru regulative ovog zakona je Uprava za zatvorski sustav i probaciju koja je dio Ministarstva pravosuđa. Nadalje, dakle, to spada u jedan ukupni kazneno-pravni okvir i u ovom zakonu ovim zakonom se uređuje i odnos Uprave za zatvorski sustav, ali kompletnog zatvorskog sustava, dakle kaznenih tijela zatvora i upravitelja, prema sudovima, prema državnom odvjetništvu i prema službama probacijskoj službi. Dakle, što su ključne stvari koje ja u ime Vlade želim naglasiti za vas kao saborske zastupnike koji u konačnici odlučujete o tome da ovaj zakon prihvatite ili ne prihvatite. Dakle, pored ovoga što sam na načelnoj razini rekao što se uređuje ovim zakonom, dakle mi smatramo da smo ovim zakonskim prijedlogom da poboljšavamo stvari na način da se ubrzavaju procedure oko upućivanja u zatvor osoba koje su pravomoćno osuđene od strane nadležnih sudova. Do sad je to bilo nešto slabije regulirano, dakle nakon pravomoćnosti i izvršnosti skratili smo rokove u kojima se mora poslati poziv i uputiti te ljude na izdržavanje kazne zatvora. Snažnije i kvalitetnije smatramo da smo u ovom dokumentu uredili zdravstveni sustav u zatvorskom sustavu, s obzirom da je on do sada na stanovit način bio potpuno samostalan i bez ikakvih spojnica prema zdravstvenom sustavu Republike Hrvatske. Sada smo to popravili. Prije ovog zakona smo, kada je donošen zakon o zdravstvenoj zaštiti, onda smo tamo stvorili pretpostavke
za ovu intervenciju o kvalitetnijoj afirmaciji zdravstva u zatvorskom sustavu. I dakle, predlažemo da se na jedan minimalan način popravi status pravosudnih policajaca, da se njihova pozicija u odnosu u sferi otpremnina dovede u približnu poziciju kako imaju policajci i hrvatski vojnici. Smatram da je to opravdano jer ti ljudi rade težak i odgovoran posao u zatvorskom sustavu. Dakle, ono što smo još nastojali učiniti kvalitetnim i boljim, a to je korištenje modernih tehnologija u zatvorskom sustavu. I tu smo predložili da se, pored videolinka, kojim se mogu održavati i neke rasprave za zatvorenike, nekakva ročišta, tu smo popravili mogućnost komunikacije zatvorenika sa obiteljima, primarno djecom, ali i drugim članovima obitelji, i to se u ovom trenutku pokazuje veoma korisnim kada smo, za vaše znanje, a mislim da vi to morate znati, napravili jednu dosta naglašenu redukciju komunikacije zatvorenika sa svijetom zbog koronavirusa. Mi smo prije više od 15 dana, dakle, zaustavili potpuno posjete u zatvorski sustav, osim onih koje su neophodne za štićenje ljudskih prava zatvorenika u sudskim postupcima i drugim osobito izvanrednim situacijama, a to je smrt, to su još nekakve stvari koje će upravitelj zatvora razmotriti ako se takve stvari dogode. Mogu vas još izvijestiti da zatvorski sustav još nije dakle, imao incidenta sa koronavirusom. To možemo zahvaliti nizom mjera koje smo poduzeli i koje na dnevnoj razini poduzimamo. Dakle, a poduzimamo sve da zatvorski sustav rasteretimo novih dolazaka i da ga rasteretimo komunikacije sa vanjskim svijetom. Gotovo bi mogao reći da su zatvorenici koji se trenutno nalaze u zatvorskom sustavu manje izloženi od bilo koga od nas opasnosti da ih se zarazi koronavirusom. Naši službenici su ti u biti jedini koji im to mogao donijeti kroz te komunikacije, ali smo nabavili puno opreme i za službenike i za zatvorenike kako bi smo to spriječili, a ponavljam, sada je u tijeku akcija smanjenja broja zatvorenika u zatvorskom sustavu, makar šta to značilo, ali pravnici će to razumjeti. Dakle, i aktivnost sudova je smanjena, a ići će se i u prekide blažih, manjih kazni tamo gdje za to postoje pretpostavke da se naravno ne ugrozi sigurnost onih koji se nalaze na slobodi. Hvala lijepo. Zahvaljujem državnom tajniku. Imamo dvije replike. Prvi je poštovani kolega Maras, izvolite. Hvala lijepo gospodine Martinović. Upravo sam vas to htio pitati, da li postoji mogućnost da se u zatvorskom sustavu smanji kapaciteti. Znamo da nisu baš idealne, nije idealna situacija u zatvorima, ne do bog se desi epidemija u nekom zatvoru, tu bi moglo biti zbilja puno izloženih, tako da pozdravljam ovu mjeru ukoliko se ide u tom smjeru da blaže kazne vidite koje imaju pretpostavke da ih se na neki način više ili prije pusti sa izdržavanja kazne. Druga stvar koja me zanima, bez obzira što ste sada rekli da su ljudi dosta sigurni u zatvorima jer je prekinut kontakt sa vanjskim svijetom, mislim da to na izdržavanjima kazne nekad i nije dobro. Znači, ljudi moraju imati mogućnost vidjeti svoje obitelje, kontaktirati s njima. Sigurno se može adekvatno higijenski pripremiti i zatvore na način da ljudi ostvaruju to neko svoje pravo, da na izdržavanju kazne imaju mogućnost kontakata sa svojim obiteljima. To je po meni jedan od važnijih dijelova cijelog zatvorskog sustava i na neki način rehabilitacije. Evo, hvala vam lijepo. Izvolite odgovor. Uvaženi zastupniče, zastupnice i zastupnici, dakle, drago mi je da na stanovit način slično promišljamo o ovom sustavu. Mi smo uistinu, dakle, zatvorski sustav je u zadnjih godinu dana znatno se popunio i zbog ove migrantske rute, ali i zbog nekih zakonskih promjena, pa i zbog jednog pooštravanja prekršajne regulative. Mi smo u zadnjih
10 dana kad smo poduzeli te mjere i sugestije dali prema sudovima, već smo sad smanjili za jedno 150 ljudi u zatvorskom sustavu, ali naravno nastavljamo sa radom i smatramo da ćemo u komunikaciji sa sudovima, državnim odvjetništvima, probacijom, ali i jednom intenzivnijem radu na prekidima i uvjetnom otpustu tamo gdje ima zakonskih pretpostavki, naravno, ali sve sa ciljem da ne ugrozimo nikoga vani. Što se tiče tih posjeta, mi smo paralelno kada smo zaustavili posjete, mi smo uveli to o čemu i vi govorite, ali uveli smo mogućnost duljeg telefoniranja i više kontakata preko videolinka i telefonskih kontakata. Nismo za sada imali negativnih reakcija iz sustava, jer ljudi shvaćaju jednostavno da je u ovom trenutku strateški važno zaštititi zdravlje nacije, ali njihovo. Molim vas da se držite vremena. Samo drugi na redu, kolega Mrsić, izvolite. Državni tajniče, za pohvalu je to da ste ograničili posjete i da ste spriječili doticaj od zatvorenika sa vanjskim svijetom, jer to ih u ovom trenutku štiti od koronavirusa. Ali ono što bih ja htio čuti od vas i vidjeti da li ste napravili još jednu mjeru, jer u ovom trenutku prenos koronavirusa u zatvorski sustav mogu učiniti samo, dakle, oni čuvari, dakle, pravosudni policajci koji su zajedno sa zatvorenicima i ne možete izbjeći taj njihov kontakt sa njima. I ono što postoji opasnost da pravosudni policajci zbog koronavirusa budu izbačeni iz stroja i da moraju biti doma ili u samoizolaciji ili da budu zaraženi. Ono što me zanima, da li je pravosudni sustav krenuo sa rotacijom 14-14, to znači da dio pravosudnih policajaca radi, a druga polovica je doma i na takav način sačuvamo operativnost tog sustava. Odgovor, izvolite. Hvala vam lijepo. Dakle, uvaženi zastupniče, ako u Ministarstvu pravosuđa u ovom trenutku išta konstantno radi, a to je upravo zatvorski sustav i probaciju i svi gornji ljudi, ali i svi upravitelji zatvora, upravo u tom smislu je učinjeno sve, naravno da smo organizirali smjene, naravno da smo organizirali, dakle, smjenski rad i naravno da smo organizirali svu zaštitnu tehnikaliju koju možemo imati kako se to ne bi dogodilo. Dakle, idemo i korak dalje, oslobodit ćemo neke kapacitete u strahu da ako bi se koronavirus dogodio, da zdravstveni sustav ne može prihvatiti ljude iz zatvora, stvaramo kapacitete da ćemo i tu moći biti nekakav društveni suport, dakle da ćemo unutar sustava moći izolirati na jedan kvalitetan način određeni broj ljudi. Zahvaljujem, idemo sada na raspravu. Prvi je na redu Klub zastupnika SDP-a, poštovani kolega Peđa Grbin, izvolite. Zahvaljujem poštovani gospodine predsjedniče, uvažene kolegice i kolege, uvaženi gospodine državni tajniče. Dopustite mi prije svega jednu observaciju koja se tiče same ove današnje rasprave i samog ovog zakona. Bez obzira što je pitanje uređivanja zatvorskog sustava bitno, držim da ovo ipak nije bio trenutak i držim da nije bilo potrebe da danas raspravljamo o ovom zakonu, već smo trebali po uzoru na prošli tjedan raspravljati o konkretnim mjerama koje bi hrvatskim građanima, hrvatskim radnicima i hrvatskim poslodavcima olakšale nošenje sa ovom krizom. Ali što je tu je, raspravljamo o ovom zakonu i onda se moramo osvrnuti na ono što je u ovom prijedlogu. Klub zastupnika SDP-a dao je načelnu potporu ovom zakonu, dali smo ju na sjednicama odbora, dat ćemo kada se o njemu bude glasovalo, ali prije nego što se bude donosila konačna odluka u drugom čitanju, imamo određenih primjedbi i želimo da se one ozbiljno razmotre. Kako bih pojasnio onima koji nas prate, ovaj zakon uređuje dvije materije. Te materije su bliske, ali u mnogim drugim situacijama one su uređene posebnim propisima. S jedne strane imamo materiju koja se tiče izvršavanja kazne zatvora, ali istovremeno u ovom zakonu imamo i uređene službeničke odnose osoba koje rade u zatvorskom sustavu, kao što su primjerice pravosudni policajci. I tu dolazi do problema. Što se tiče onoga što ste predložili za zatvorski sustav, nema nekih većih primjedbi i nema tu nekakvih stvari koje pretjerano odstupaju od dosadašnje situacije i dosadašnje prakse. Ali to je i problem, zato što ovaj zakon sigurno neće donijeti pomake kako bi se izbjegle situacije koje smo imali primjerice u predmetu Klem ili u predmetu Horvatinčić, da određene osobe
po mom sudu, a i po sudu mnogih koji prate situaciju, malo izvrdavaju služenje kazne zatvora. Ali dobro, teško je tome doskočiti samim zakonom ako imamo liječnike koji su spremni izdavati ovakve potvrde. Međutim, kada govorimo o službeničkim odnosima, tu dolazi do određenog problema. Neću nabrojiti sve probleme, oni su sadržani u izvješću, opsežnom izvješću koje je Odbor za pravosuđe dao o ovom prijedlogu zakona, svi su pobrojani, vjerujem da će ministar, da će ministarstvo voditi brigu o njim, ali na jednom primjeru ću pokazati o kakvim se problemima radi. Radi se konkretno o različitom tretmanu pravosudne policije u odnosu na redovnu policiju. I u obrazloženju zakona je to vidljivo, ali evo samo primjera radi. Otpremnine se ovim zakonom uređuju opet na način koji je različit za pravosudnu policiju od onog za običnu, redovnu, plavu, kako ju god hoćemo zvati, policiju. A mislim da to nije u redu. Naime, s jedne strane imamo policiju koja se brine o tome da se otkriju počinitelji kaznenih djela, da se ti počinitelji privedu pravdi, a onda kada su privedeni pravdi pa su recimo u pritvoru ili nakon što su osuđeni u zatvoru, tko onda brine o njima? Pravosudna policija. Dakle, rade sličan posao, posao koji se odnosi na iste osobe, a nisu tretirani na isti način. Mi u klubu SDP-a smatramo da se ovo treba popraviti, da se ovo treba riješiti do drugog čitanja, a koristimo priliku da apeliramo i na ministarstvo i na vladu da prije nego što se zakon uputi u drugo čitanje, da se napravi sastanak sa reprezentativnim sindikatom koji predstavlja ljude koji rade u zatvorskom sustavu i da se sa njim, sa tim sindikatom prođe kroz sve predložene mjere, kroz sva predložena rješenja, i da onda zajedno sa sindikatom dođemo do jednog zakona koji će, kada ova kriza prođe, biti dobar i zadovoljiti i one koji rade u zatvorskom sustavu, ali i vladu, naravno vezano uz njena proračunska ograničenja. Međutim, iskoristit ću ovu priliku da govorim o još nečemu. Na prvi pogled, to o čemu ću govoriti, a možda sam dosadan jer o tome već danima govorim, nije vezano direktno u zatvorski sustav. Ali ja držim da je. Zbog čega? Rokovi prekluzivni koji teku u ovom trenutku odnose se i na kaznene postupke. Jedan od tih rokova je primjerice zastarni rok u kaznenom postupku, koji uvjetuje kada se prestaje ili neće moći voditi postupak protiv određene osobe zbog proteka vremena. Mi, nažalost, još uvijek nismo utvrdili da stanje u hrvatskom pravosuđu nije redovno. Poštovane kolegice i kolege, ima sudova koji zbog koronavirusa su zatvoreni. Primjerice, sud u Puli. Ne može mu se pristupiti. S druge strane, imamo sudove, kao što su sudovi u Zagrebu, čini mi se Županijski i Trgovački sud u Zagrebu, koji su zbog narušene statike zgrade također zatvoreni i u njih se ne može pristupiti. Ne može se doći do spisa, ne može se vidjeti kako predmeti teku, ne mogu se poduzimati radnje. A rokovi i za državna tijela i za građanke i građane Republike Hrvatske teku. Mi iz SDP-a smo više puta pozivali, a sada koristim priliku da je ovdje predstavnik Ministarstva pravosuđa, da se što je prije moguće, da se što je prije moguće ovaj problem tijeka rokova pred hrvatskim sudovima riješi. Prijedlog kako da se riješi dao je Europski sud za ljudska prava. Prošloga ponedjeljka Europski sud za ljudska prava donio je odluku o suspenziji rokova na mjesec dana. Dakle, mjesec dana neće teći rokovi pred tim sudom i ko bi u ovih mjesec dana izgubio pravo, neće ga izgubiti jer će ono nastaviti teći tek kad sadašnja situacija prođe. Europski sud za ljudska prava je na taj način izišao u susret građanima sa područja čitave Europe, a mi očekujemo da nešto slično naprave i naši sudovi. S obzirom da je upitno postoje li u postojećim zakonima, prije svega mislim na Zakon o sudovima, a onda i na Ustavni zakon o Ustavnom sudu, jer problem je i rokova pred Ustavnim sudom, da li postoje temelji da se ovako nešto naprave. Vjerovatno ne postoje, ali kao što smo prošloga tjedna vrlo brzo donijeli čitav niz propisa, ne vidim nikakav problem da vlada već sutra, bilo bi idealno danas, ali je to teško naravno očekivati, da vlada već sutra u proceduru uputi takve zakone i da ako ne krajem ovog, a onda početkom sljedećeg ili u sredini sljedećeg, bilo kada, ali što prije, donesemo ovakav propis. S time da smo u klubu SDP-a razmatrali ovu situaciju i zaključivši da
nažalost, ministar Bošnjaković nije onoliko poduzetan, onoliko proaktivan koliko su to mnoge druge njegove kolege, poslat ćemo mu i jednu poruku. Ako ne bude reagirao, ako ne napravi ovo o čemu sada govorimo ili neku drugu mjeru koja bi mogla ovo zamijeniti, nismo mi tu isključivi. Što god ministar napravi, a smatramo dobrim, mi ćemo prihvatiti. Ali ako ministar nastavi ne činiti ništa, kao što radi do sada, bit ćemo prisiljeni razmotriti pokretanje postupka njegovog opoziva bez obzira na ovu situaciju. Hvala. Idemo na drugu raspravu. Poštovani kolega Hrelja, Klub zastupnika HSU-a, Snage nezavisnih zastupnika i Nove politike. Hvala vam. Poštovani gospodine predsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, ja mislim da u zemlji u kojoj danas svi strepe za vlastito zdravlje, gdje nam je glavni grad dobro zdrman sa jednom žrtvom koje sućut obitelji i za koje nam je svima jako žao, u tom trenutku raspravljati jutros o prisluškivanju mobitela, praćenju kretanja danas i nastaviti razgovarati o zatvorskom sustavu, a građani nam se osjećaju zatvoreni u svojim domovima sa virtualnim rešetkama ili u okviru na svom stanu ili na granicama svoje općine ili grada, pokazuje iznimni talent razumijevanja situacije sa psihološkog aspekta. Danas bi trebali po meni razgovarati puno više o solidarnosti građana, predviđati svi zajedno koliko će ova situacija trajati, koje mjere ćemo poduzeti i kako ćemo se iz nje izvući. Jer ako mi znamo nas, a znamo nas, nama je i kriza 2008. najdulje trajala. Prema tome, ako iz toga nismo ništa naučili, onda je to jako, jako žalosno. O tom bi trebalo razgovarati. Ja ni u jednom trenutku ne sporim da je ovaj zakon potreban, da je ovdje učinjeno dosta truda. Pratimo ovo područje još iz prvog saborskog mandata, kada je to bilo u nadležnosti Odbora za rad. Dakle, posjetio sam te kaznionice, barem neke, vidio stanje, znam da se tu popravlja i po europskim direktivama i po našim zakonima i da se povećavaju standardi i da je ovaj zakon potreban i na kraju krajeva to je dio operativnog plana reforme pravosuđa. Ostavio sam samo sumnju da li je ovo psihološki pravi trenutak da o tome baš danas raspravljamo. Na kraju krajeva, naravno, ima on i svojih nedostataka, koje se nadam da ćemo do drugog čitanja ispraviti. Pod prvim nedostatkom koji smatram da ovaj zakon ima, je nema priloga o savjetovanju sa zainteresiranom javnošću. Nema priloga u zakonu. Pretpostavljam da bi barem struka trebala reći svoje, i sindikati i pravosudni policajci sa punom slobodom na svaki mogući demokratski način reći da li je ovo dobro ili nije dobro. Imamo pravo mi kao zastupnici znati što misle ljudi iz sustava, a ne samo nadležna institucija. Na tome, to je prva zamjerka koja ide na prijedlog ovog zakona. Potvrđujem ono što je rekao i kolega Grbin, da je dio o zatvorskom sustavu po meni, koliko se mogu u to razumjeti, solidno riješeni, taj bi mogao u svakom slučaju proći. Nikako ne bih volio da se ponovno rade razlike između pravosudnih i ostalih policajaca, a nije ni baš vrijeme danas govoriti, jer znate, dobro je da gospodin Martinović rekao da se radi o izjednačavanju sa pravima drugih policajaca, dakle opće policije, jer ovdje u zakonu stoji samo u radno-pravni odnosi glede otpremnina. Danas imamo građane
RH koji strepe za svoju egzistenciju, ne znaju šta će biti s radnim mjestima, a mi ovdje govorimo o otpremninama. Kažem, dobro je da je državni tajnik pojasnio da li su to mogli znati oni koji su samo čitali obrazloženje zakona. Nisu mogli znati. Dakle, ako radimo zakone, onda ajmo ih obrazložimo što je moguće više, do u detalje. Možda većina neće čitati, ali možda ima onih zainteresiranih koji baš traže istinu u detaljima. I njima smo dužni objasniti sve detalje oko svakog zakona. Pa prema tome, mislim da mi ovdje smo ljudi dobre volje i da svaki dobar prijedlog ćemo podržati. Ovaj prijedlog zakona ide u dva čitanja, pa u svakom slučaju imamo vremena razmisliti. Ja bi u svakom slučaju ispred našeg kluba rekao da ćemo u ovom prvom čitanju biti suzdržani, očekujući da će se ove stvari u smislu komunikacije sa zainteresiranom javnošću, sa dogovori sa sindikatima, ne znam, nema u prilogu zakona. Ne mogu zaključiti da li je odrađeno ili ne za savjetovanje ako ga nema u prilogu zakona koji smo dobili. Dakle, u tom smislu, kažem, možemo razmisliti do drugog čitanja i molim da se iskoristi za sve moguće poboljšice. I jedan dio koji bih istaknuo kao naročito dobar, a to je da zatvorski zdravstveni sustav bude jako povezan sa općim zdravstvenim sustavom Republike Hrvatske. I gospodine državni tajniče, mislim, to će objasniti i gospodin Mirando Mrsić u svom izlaganju, ali njegovo pitanje 14-14 nije bilo smjenski rad, nego nešto drugo. 14 dana u službi, 14 dana vani. Hvala lijepa. Prije kolegice Pusić, samo vama kolega Hrelja, dakle mi smo dogovorili da radimo, je li tako? I stavljamo zakone koje imamo u proceduri. Imamo neke koje su vezane za krizu i neke koje nisu vezane za krizu. A dobro, na jedan način koji je bio podcjenjivački prema onome koji je stavio to na dnevni red, da pokazuje moj psihološki profil i tako dalje. Ako ne želite raditi, ne morate. Pa ja stavljam dnevni red. Dobro, onda nekom imaginarnom valjda. Tako da svi koji smatraju da ne treba sudjelovati u raspravi, neka ne sudjeluju. Ali držimo se ovdje ne samo da razgovaramo o krizi, nego da pokažemo da kao predstavničko tijelo i zakonodavno tijelo funkcioniramo. Hvala vam lijepa. Izvolite, kolegice Pusić. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, gospodine državni tajniče, kolegice i kolege. Sad se mi oduzeli... Nekako mi je neugodno reći da mi je drago da je ovaj zakon došao na dnevni red, ali s tim sam mislila početi zato jer mislim da je dobro da radimo i neke stvari koje su dio normalnog života, da se ne uključujemo samo u ovu vrstu psihoze u kojoj smo svi naravno do neke mjere obzirom na okolnosti u kojima se nalazimo. Ali moramo biti u stanju i normalno funkcionirati sa tog stanovišta, a naročito i sa stanovišta zakona kojeg smo prethodno raspravljali. Mi je drago da ovaj zakon, barem u svom jednom dijelu, a sastoji se iz jasno razgraničenih dva dijela, ide u suprotnom pravcu od onog u kojem je išao zakon o kojem smo raspravljali jutros. Dakle, ovaj zakon de facto liberalizira zatvorski sustav, uvodi jasniju trijažu, uvodi jasnije kriterije kada ljudi eventualno mogu na drugi način odslužiti kaznu, uzimajući u obzir očito činjenicu da su nam zatvori pretrpani. Ali da počnemo od početka. Dakle, zakon ima dva vrlo jasno razdvojena dijela. Jedan se odnosi na reguliranje zatvorskog režima i položaja zatvorenika na odsluženju kazne, a drugi se odnosi na položaj zatvorskih čuvara, odnosno pravosudne policije, ljudi koji rade u zatvorima. Ovako, grubo rečeno, jedan je dobar, jedan je loš. Dakle, jedan dio je dobar,
po mišljenju nas u GLAS-u, a drugi je loš. Dio, da počnem s dijelom koji je dobar, nešto sam već o tome rekla, on se odnosi na, naslučuje se iz njega jedan drugačiji pristup uopće cijelom zatvorskom sustavu i cijeloj ideji tog kažnjavanja koje ide kroz zatvorski sustav, a to je da je zatvor ipak u prvom redu mora biti rehabilitacija. Dakle, da se očekuje da ljudi uz to što su kažnjeni na kraju odsluženja kazne budu sposobni ili budu u mogućnosti se ponovno uključiti u društvo. I naše mišljenje je da je to dobar pristup i da je to jedini de facto održivi pristup. Ima naravno puno koraka još da se do toga u punoj mjeri dođe, zato što je pitanje kapaciteta zatvorskih je uvijek problem, u prenatrpanim zatvorima se takav program ne može odvijati. Međutim, ovdje se pretpostavlja da će se uvesti i, odnosno razviti, uvesti, ali razraditi dodatno i mogućnost obrazovanja ljudi koji su u zatvorima i mogućnost služenja kazne na drugi način i psihološka pomoć, preciznija trijaža, kao što sam rekla. Dakle, taj dio bi podržali i taj dio je na neki način omaž normalnosti. I sa tog stanovišta mislim da je dobar. Drugi dio se odnosi na regulaciju položaja, odnosno definiranje položaja pravosudnih policajaca ili zatvorskih službenika. Po mom mišljenju, u mnogo čemu njihov posao je barem toliko težak, ako ne i teži, ali barem toliko težak kao i posao redovnih policajaca. Ako možete zamisliti posao u kojem svaki dan zapravo radiš s ljudima koji su sami i pod stresom i zgriješili neki možda nešto ne tako strašno, ali naravno neki i neke kriminalne radnje koje su prilično zastrašujuće, da si cijelo vrijeme okružen tim ljudima koji pritom ne mogu nigdje izaći, trebaju pomoć s jedne strane, s druge strane trebaju kontrolu, nadzor. Dakle, ako išta, za pravosudne policajce i ovo kako je tu regulirano, to ne bi podržali. Dakle, tu bi vjerojatno najbolja ideja bila da se o položaju pravosudnih policajaca ili donese posebni zakon, ili da se naprosto oni uključe u regulativu kakva vrijedi za policiju, dakle za redovnu policiju, i da imaju isti status kao i redovna policija. I šteta bi bilo da neke pozitivne odredbe koje, što se zatvorskog sustava tiče, su ovdje predložene, ne prođu, propadnu ili su na neki način kontaminirane lošim odredbama ili nedovoljno razrađenim odredbama koje se odnose na pravosudnu policiju, pa je stav kluba GLAS-a da ako vlada može da to do drugog čitanja korigira taj drugi dio zakona kako bi zapravo se imali u rukama nešto što je ili naravno izdvoji i predloži posebni zakon kako bi u rukama imali nešto što je kvalitetno i može se podržati. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem. Idemo sada na raspravu poštovanog kolege Mrsića, Klub zastupnika HSS-a i Demokrata. Izvolite. Ne treba. Može u stvari, ajde kad idete. Može. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, najprije jedna primjedba predsjedniku da masku skine, jer ovakav stoji niti ima svrhe, niti
niti je ovaj, u redu, pa evo ja kao liječnik kažem da, da ju ovaj, skinete. Ona nema svrhe, ima svrhe samo ako... Psihološke. Čovjeku je lakše, jeli? Ali ona ima svrhe ako ste prehlađeni, ako imate simptome, onda štitite druge. I to cijelo vrijeme ja ono, probam ponoviti da ono, ljudi, mada je to psihološki ljudima, ako imaš mašku pa si onda... Pa si sigurni, ja evo. Ja to psihološki da se od nekih ogradim. Da. Hvala lijepo. A državnom tajniku, dakle, moja replika je išla s time da, kažem, dalje u zatvorskom sustavu se je došlo do preraspodjele, to znači da dio pravosudnih policajaca je doma, a dio radi, na taj način štitimo ove koji su doma da se zaraze i da onda mogu uskočiti u šihtu ljudi koji dobiju dakle, infekciju koronavirusom. I to je nešto što u zdravstvenom sustavu funkcionira, mislim da bi trebalo i u pravosudnom sustavu, jer je, evo, ako nam ispadne iz sustava određeni broj pravosudnih policajaca, bit će problema i mislim da to, da to nam ne treba. Ja se nadam da neće doći do infekcije unutar zatvora, jer to će onda biti veliki, veliki zdravstveni problem. Prema tome, nadam se da evo se i sa time u sustavu bore i da u sustavu na to računaju. Sam zakon koji danas je u raspravi je dobar onaj dio koji je vezan u zatvorski sustav. Tu se naslanjamo na demokratsku praksu zemalja EU, na direktive i sve ostalo. Ono što u zakonu gdje nedostaje je da velikim dijelom se zaboravlja na one na kojima počiva zatvorski sustav, a to su pravosudni policajci i drugi državni službenici i nameštenici. U zakonu koji bi trebao njihova prava regulirati, taj zakon je dosta, prijedlog zakona ostaje negdje u nekim stvarima nedorečen i jasno je da pravosudni policajci kojima je zbog posebnih uvjeta rada priznat dodatak na plaću kao kompenzacija za ugrozu života i zdravlja za vrijeme prekovremenog rada, svoje stresno zanimanje obavljaju plaćeni kao da rade u pisarnici i kako u ministarstva, to je bez dodatka koji ostvaruju vrijeme redovno radno vremena. To je jedan problem koji nije riješen ovim zakonom. S druge strane, u ovom zakonu je problem što antikorupcijska nota nije do kraja provedena. Jer ako od pravosudnog policajca koji s koeficijentom 0,95 i 10 godina radnog staža i 30% dodatka zbog posebnih uvjeta rada ima plaću od 4.400 kuna mjesečno, kako možemo očekivati da on glatko odbije kakvu nemoralnu ponudu okorjelog i financijski neovisnog kriminalca ili zanemari prijetnju sebi i svojoj obitelji. I to je nešto što trebalo provući kroz ovaj zakon vrlo jasno. Ti ljudi moraju biti dobro plaćeni, jer to je brana ovom o čemu sam govorio. Zakon ide u drugo čitanje. Ja se nadam da će se u zakonu riješiti barem tri stvari koje su bitne. Jedna stvar je da pravosudni policajci budu izjednačeni sa policajcima koji rade sa, dakle, u građanstvu. To ovim zakonom nije napravljeno. Jedan zakon koji bi riješio ove probleme i policajaca i pravosudnih policajaca je Zakon o profesionalnoj mirovini. Jer sa tim zakonom onda rješavamo i probleme umirovljenja pravosudnih policajaca koji po ovom zakonu idu po jednom putu, a oni koji su dakle u policiji idu po drugom putu, a rade isti posao, ista težina posla, ista odgovornost i to je nešto što bi trebalo riješiti. Drugi dio koji bi trebalo riješiti je pitanje otpremnina. Otpremnine trebaju biti jednake i u jednom i u drugom sustavu. To izjednačavanje jednog i drugog sustava bi trebalo napraviti kroz jedan zakon, a taj jedan zakon je o profesionalnoj mirovini koji sam predlagao u Saboru, ali eto, većina to nije prihvatila, jer taj zakon regulira onda mirovine, otpremnine i svih onih koji u sustavu, bilo to pravosudni policajci, bili oni koji rade u obavještajnom sustavu ili još ili neki drugi koji rade na posebnim poslovima.
Treća stvar koju ovaj zakon nije razriješio je i pitanje privremenog upućivanja na rad u drugu kaznionicu koju sindikati već godinama pokušavaju razriješiti u dogovoru sa Ministarstvom pravosuđa, međutim to još nije razriješeno i ovdje vidimo tu dihotomiju kako je riješeno u ovom zakonu za pravosudne policajce, a kako je riješeno u zakonu o policiji. Rade isti posao i moje nekako želja je da u drugom čitanju se i taj dio jednog i drugog izjednači, jer i jedni i drugi rade isti posao, jedni i drugi se upućuju na teren na rad, prema tome je to nešto što bi trebalo razriješiti. Zakon ćemo podržati, ali se nadam da će se do drugog čitanja uvažiti sve ove primjedbe koje smo rekli. Hvala lijepo. Idemo sada na Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista, poštovani kolega Marko Sladoljev. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, dakle poštovani državni tajniče, poštovani zastupnici, MOST smatra da bi najbolje bilo rješenje da bi donošenje ovog zakona trebalo rasporediti u dva dijela, u jedno koji bi regulirao samo izvršenje kazne zatvora, dok bi drugim zakonom regulirao zatvorski sustav i radno pravni položaj službenika zatvorskog sustava. Dakle, ipak smatramo da se radi o specifičnim poslovima i specifičnim radnim mjestima koje je nužno izdvojiti iz obuhvatnog zakona o državnim službenicima. Ukoliko se iz nekog razloga ovo nije prihvatljivo, a ne vidim razloga za to, onda u najmanju ruku mislimo da zakon o izvršavanju kazne zatvora treba biti podijeljen na takav način da u jednom dijelu regulira izvršavanje kazne zatvora, a u drugom dijelu ustroj nadležnosti i djelokrug rada za zatvorski sustav i radno pravni sustav službenika kao treći dio prijelazne i završne odredbe. Mi ćemo u drugom čitanju imati amandmane ako se on neće promijeniti, i to na pojedine članke. U zakonu ima i dobrih stvari, pozdravljamo želju za povećanjem otpremnina službenicima prilikom odlaska u mirovinu, ali mislimo da to stvarno povećanje neće se dogoditi za niže službenike, već će se to najviše osjetiti rukovodeći službenici. Također, predloženi način određivanja visine otpremnine uzimajući u obzir radni staž proveden je u zatvorskom sustavu, smatramo da je diskriminirajući, s obzirom da je posebnim zakonom o pravima iz mirovinskog osiguranja djelatnih vojnih osoba, policijskih službenika i ovlaštenih službenih osoba određen uvjet za odlazak u mirovinu, nepotrebno je dodatno dijeliti na godine staža do 10 godina, od 10 do 20 te više od 20. Pravilno određivanje odlaska u mirovinu je da li je to odlazak u privremenu, redovnu ili invalidsku, te po tim kriterijima i odrediti visinu otpremnine. Visina otpremnine bi trebala biti prosjek plaće službenika u zadnja 3 mjeseca uvećano za određeni iznos, ovisno o upotrebi i navedenim kriterijima. Također predlaže se da namještenici budu službene osobe, dakle o tom su već kolege govorile, kvalitetnije i pravednije rješenje je da u zatvorskom sustavu ne bude uopće namještenika, već da budu službenici iz jednostavnog razloga što i namještenici rade u istim uvjetima, a nemaju isti status. Na primjer, kuhar i pomoćni kuhar u kaznionici u zatvoru, kuhar je strukovni učitelj kuhar, službenik, dok pomoćni kuhar namještenik. Oba rade u istim uvjetima, u direktnom kontaktu su sa zatvorenicima i na isti način nam je na neki način život ugrožen, ali prava su im različita, neusporediva. Takve stvari je potrebno ispraviti, te se može kvalifikacijom radnih mjesta te popisom radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova izvan zakona o državnim službenicama, a u prvom redu uzimajući u obzir specifičnost poslova u zatvorskom sustavu. Na isti način je riješena policija, radi se o srodnim službama i isto opasnim i specifičnim poslovima kao što su u zatvorskom sustavu. Ono što smatramo da je loše je da su dosegnuti standardi sustava izvršavanja kazne zatvora spuštaju, a kao razlog vidimo jednu prilagodbu postojećem stanju i manjku službenika, posebno liječnika, zdravstvene struke, tako da se primjer prilikom izvršavanja stegovne mjere samice
Prema važećem zakonu liječnički pregled zatvorenika je obvezan jednom u 24 sata, dok se sada predlaže dva puta tjedno. Pozdravljamo dobro rješenje u vidu uvođenja novih tehnologija u zatvorski sustav, video pozivi članovima obitelji, video nadzor, elektronski nadzor, ubrzanje postupka upućivanja na izdržavanje pravomoćne zatvorske kazne, ali same te mjere nisu reforma, još manje će te mjere privući nove ljude u zatvorski sustav ili zadržati postojeće službenike da ne odu iz sustava. Zatvorskom sustavu je potrebna istinska reorganizacija, prava reforma koja će službenicama vratiti dostojanstvo, pokazati im da obavljaju težak posao i da ih se zbog toga cijeni. Zatvorskom sustavu nije potrebno premještanje zatvorenika iz jedne ustanove u drugu da bi se riješilo problem predkapacitiranosti, već je potrebno izgraditi novi zatvor koji će biti moderan, svrsihodan, na primjer u Sisku, jer tamošnji zatvor je neprimjeren kako za službenike, tako i za zatvorenike. Kao što smo ovih dana imali priliku vidjeti u Zagrebu, prilikom potresa, u kakvom stanju su nam zdravstvene ustanove, takvo stanje i sa zatvorima i kaznionicama, osim par zatvora Zagreb, Split i Dubrovnik, te novog dijela kaznionice u Glini. Svi ostali zatvori kaznionice rađene su u vrijeme Austro-Ugarske. Nužno je razmišljati u tom pravcu i nastojati to realizirati. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Sada bi trebao biti na redu kolega Radin, nije ovdje pa gubi pravo riječi. I na redu je zadnji klub zastupnika, to je HDZ, poštovani kolega Ante Plazonić. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Teško je udovoljiti zastupnicima u Hrvatskom saboru. Jedni su zadovoljni time što je ovaj zakon danas na raspravi, jedni baš i nisu, ali ja mislim da je ovo prava mjera i da je dobar trenutak, pogotovo radi toga što upravo ovaj zakon možemo uspoređivati s onim o čemu smo raspravljali jutros, a to je zakon o elektroničkim komunikacijama. Naime, slušali smo ovdje cijelo jutro napade oko toga kako taj zakon želi derogirati, umanjiti prava hrvatskih građana, oduzeti ustavne slobode, a ovdje unutar ovog zakona vidimo kako Ministarstvo pravosuđa i hrvatska vlada upravo čini sve da bi popravila status i prava ljudi u hrvatskom zatvorskom sustavu. Ovdje su, dakle, dvije važne stvari. Zauzimanje unutar onog zakona o kojem smo jutros govorili o ljudima koji imaju zadaću štititi zdravlje i živote naših sugrađana, a ovdje tako sustav štiti naše sugrađane koji su se našli u hrvatskom zatvorskom sustavu. Dopustite mi nekoliko ključnih ciljeva ovog zakona o izvršavanju kazne zatvora. Jedna od njih je usklađivanje zakona o izvršavanju kazne zatvora sa drugim zakonima. Naime, ovaj zakon o izvršavanju kazne zatvora donesen je 1999. godine u sklopu tadašnje sveobuhvatne reforme kaznenog zakonodavstva, a u primjeni od 1. srpnja 2001. godine. Nakon donošenja do danas mijenjan je i dopunjavan 13 puta, pa to je jedan od razloga zašto je potrebno pristupiti izradi novog zakona o izvršavanju kazne zatvora. Sljedeći cilj je usklađivanje ovog zakona sa konvencijama i standardima na svjetskoj i europskoj razini. Prilikom izrade prijedloga zakona o izvršavanju kazne zatvora, posebnu pozornost trebalo voditi o najnovijoj praksi u sustavu izvršavanja kazne zatvora na međunarodnoj razini nastale kroz primjenu Konvencije o zaštiti ljudskih prava i temeljnih sloboda, revidiranih standardnih minimalnih pravila UN-a o postupanju sa zatvorenicima, revidirana evropska zatvorska pravila, odluku Europskog suda za ljudska prava sa sjedištem u Strasburu, pa preporuke i upozorenja Europskog odbora za sprečavanje mučenja i neljudskog ili ponižavajućeg postupanja ili kažnjavanja, zatim nacionalnog preventivnog mehanizma i pučkog pravobranitelja.
Jedan od ciljeva je izvršavanje kazne zatvora u RH. Poslovi izvršavanja kazne zatvora su poslovi od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku. Izvršavaju se u posebnim uvjetima i kaznionicama i zatvorima, koji su posebne ustrojstvene jedinice uprave za zatvorski sustav i probaciju Ministarstva pravosuđa. Središnji ured uprave za zatvorski sustav i probaciju Ministarstva pravosuđa upravlja, osigurava sredstva za rad i nadzire rad ukupno 21 kaznenog tijela u Republici Hrvatskoj, a to su 7 kaznionica i 14 zatvora, 2 odgojna zavoda, Centar za dijagnostiku u Zagrebu i Centar za izobrazbu. U kaznionicama, zatvorima, odnosno Centru za dijagnostiku u Zagrebu, dnevno se nalazi oko 3500 osoba lišenih slobode, različitih su kategorija, oko 1200 istražnih zatvorenika i zatvorenica, 2200 zatvorenika i zatvorenica i 100 prekršajnih zatvorenika ili zatvorenica. A o njima 24 sata dnevno skrbi oko 2600 državnih službenika i namještenika, od kojih je oko 1600 službenika pravosudne policije koji imaju status ovlaštene službene osobe s posebnim ovlastima u pogledu primjene sredstava prisile i vatrenog oružja. Jedna od mjera i ciljeva je poticanje zapošljavanja mladih ljudi u zatvorskom sustavu. Izradom prijedloga zakona o izvršavanju kazne zatvora uz poboljšanje uvjeta izdržavanja kazne zatvora i ostvarivanja prava zatvorenika, cilj je bio i poboljšanje uvjeta rada i poticanje zapošljavanja mladih osoba u zatvorskom sustavu. S obzirom na sadašnju situaciju, nedostatak službenika i namještenika kao i rada u otežanim uvjetima u zatvorskom sustavu, primjerice izloženost povećanom stresu, mogućnosti napada na službenike i članove njihove obitelji, izloženost zaraznim bolestima, noći rad i tako dalje. Zatim imamo povećavanje iznosa otpremnina ovlaštenih službenih osoba. Socijalni partneri u zatvorskom sustavu RH u mjesecu rujnu 2019. godine organizirali su prosvjed radi poboljšanja uvjeta rada i povećanja materijalnih prava. Prijedlog zakona o izvršavanju kazne zatvora predviđa povećanje iznosa otpremnina ovlaštenih službenih osoba. Jedan od ciljeva je unapređenje kvalitete smještaja zatvorenika. U kontekstu zaštite ljudskih prava zatvorenika, odnosno osoba lišenih slobode, u primjeni Zakona o izvršavanju kazne zatvora kontinuirano se unapređuju ostali čimbenici odlučni za kvalitetu smještaja zatvorenika, odnosno općih uvjeta izvršavanja kazne zatvora, kao što su važnost postojanja prirodnog danjeg svjetla i dotoka dostatnog svježeg zraka, te higijenskih i sanitarnih uvjeta, kao i kvalitete i opsega zdravstvene skrbi, prehrane, dodira sa vanjskim svijetom i proširivanje spektra svrsishodnih aktivnosti za zatvorenike koji izdržavaju kaznu zatvora u zatvorenim uvjetima usmjerenih prema smanjivanju broja sati koji zatvorenici tijekom dana provode u spavaonicama, te učestalom preispitivanju uspješnosti izvršavanja pojedinačnih programa izvršavanja kazne zatvora. Jedan od ciljeva je izobrazba zatvorenika. Prijedlogom zakona o izvršavanju kazne zatvora predviđa se uvođenje novih tehnologija, osobito u dijelu izobrazbe zatvorenika i dodira sa vanjskim svijetom radi pripreme zatvorenika za život na slobodi. Ministarstvo pravosuđa u suradnji sa UNICEF-om provodi pilot projekt video posjeta djeci zatvorenika temeljem prava djeteta radi jačanja i unapređivanja obiteljskih odnosa. Nadalje, u suradnji sa udrugama, vanjskim učilištima i u okviru projekata Vlade Republike Hrvatske usmjerenog resocijalizaciji ovisnika provede se osposobljavanja zatvorenika za računalno zanimanje. Ovo je samo jedan dio ciljeva koji hrvatski zatvorski sustav, odnosno Ministarstvo pravosuđa, provodi prema našim zatvorenicima. Molimo da podržite ovaj zakon. Hvala lijepa. Zahvaljujem i kolegi Plazoniću. Ovim smo stigli do kraja rasprave. Zaključujem raspravu. Glasovat ćemo kad se steknu uvjeti. Ovo je bilo sve za danas. Nastavljamo sutra u 9:30 po predviđenom dnevnom redu. Zahvaljujem.